U jednoj arapskoj poeziji jedan pjesnik opisuje jednog vladara pa mu kaže: fa innaka shamsun wal muluku kawakibu idha tala'at lam yabdu minhunna kawkabu. Kaže: ti si sunce, a ostalo su zvijezde. Kada sunce izađe, zvijezde nestanu. Ili u našem kontekstu: ti si sunce, a ostale daje ljudi koji su učili vjeru su neke zvijezde, kada sunce dođe, zvijezde nestanu.